Ja sam Ema Čerena. I ja sam Vera Dragojević. I mi predstavljamo učeničku zagrebu Konopa iz osnovne škole Blato. Osnovna škola Blato već dugi niz godina njeguje tradiciju učeničkog zadrugarstva. Jedan od glavnih proizvoda naše zadruge je jeslinija različitih sapuna na bazi maslinovog ulja. Iz te linije izdvajamo kuhinski sapun te macerate od smilja i gospine trave za koje je tržište pokazalo najveći interes. Također su značajni proizvodi od buhača, smilja te naša knjiga igara Škatule Batule. Ponosni smo na našu humanitarnu djelatnost, suradnje s udrugama za djecu s posebnim potrebama, Vicenca iz Blata i Cvjetić iz Vele Luke, Ligom protiv raka, Crvenim križem te s domovima za starije i nemoćne osobe iz Blata. Danas ćemo vam predstaviti dio linije proizvoda Alo Aloa i to masku za lice te losion za tijelo i lice. Losion za lice i tijelo. Losion za lice i tijelo sunca ostavujemo. Filetirani list aloe, kokosovo ulje te eterično ulje lavande. Sva tri sastojka su potpuno prirodno i umirujuće djelovanje na kožu. Dobitna su kombinacija u svakodnevnoj njezi kože, posebno nakon kupanja i sunčenja. Niti jedna ne sve s losion za ublažavanje tegova od opekotnjina, nakon sunčenja neće biti bolje od ovog losiona. Losion za lice i tijelo se radi tako da prvo filetiramo manji list aloe. Nakon toga dodajemo pola šalice kokosovog ulja. Te 3 kapi ulja lavande. Sve zajedno ćemo promiješati mikserom dok ne dobijemo jednoličnu smjesu. Pa nakon toga to stavimo u stakleniku koja je dobro zatvorena, te u hladnjaku može stajati po nekoliko tjedana. Za losion za lice preporučujemo napraviti masku za lice od aloe vere i meda. Ona je posebno korisna za njegu problematične kože sklone akrama i ožicima. Prvo što je potrebno su 3 žlice aloe vere i nasjeckajte nasitne komadiće. Zatim dodajte 2 žličice meda. Te se zajedno promiješajte. Maska može se ostaviti u hladnjaku i koristiti nekoliko dana. A nanesete na lice i ostavite 20 minuta i zatim je isperete mlakom vodom. Na kraju stavite proizvod u staklenku. I za kraj napravljamo našim detoks napitkom od aloe. Budite pozitivni. Ostanite negativni. Ojačajte imunitet uz aloe detoks napitak.